jedna posebna sinoda posvećena vjeri, mladima i razlikovanju ili razlučivanju, bolje rečeno, zvanja. Specifičnosti ove sinode su po tome što se očitovala sva otvorenost crkve današnjem svijetu u duhu drugog Vatikanskog sabora, jer je cijelo vrijeme zasjedanja, cijelo vrijeme trajanja sinode i na svim susretima koji su bili, bilo generalne konferencije, bilo rad po grupama, bilo drugi razni susreti koji se u okviru sinode događaju, sudjelovali su i mladi, njih 40-ak iz cijeloga svijeta. A meni osobno najviše je fasciniralo upravo to da je i Papa Franjo bio sudionik gotovo cijele sinode kad god je mogao u odnosu na druge obaveze, to su prije svega audijencije srijedom, da je gotovo cijelo vrijeme bio s nama zajedno na zasjedanjima. Ova sinoda je iznjedrila jedan dokument. Evo, možete li ukratko kazati što su biskupi poručili tim dokumentom? Dakle, sinoda je pripremana gotovo 2 godine i bio je jedan prethodni dokument koji je objedinio sva dotadašnja istraživanja, susrete pred sinodalne. On se zvao Instrumentum Laboris, dakle, jedan sadržaj u kome se pokušala okupiti sva problematika rada s mladima svih biskupija, odnosno katoličke crkve u cijelome svijetu. Na temelju tog dokumenta kroz 3 tjedna razgovaralo se o njegova 3 dijela, o analizi, o razlučivanju poziva, općenito poziva mladog čovjeka danas, poziva na život, na darivanje, na otkrivanje ostvarenja sebe kao Božjeg stvorenja, kao Božjeg djeteta. A u 3. dijelu pokušalo se je iznaći nove modele, odnosno kako reagirati na današnju problematiku mladih u svijetu. Na temelju tog dokumenta i rasprava iznjedren je novi dokumenat u kome se sada na jedan novi način, kroz biblijsku sliku hoda dvojice učenika u Emaus, koji razočarani odlaze iz Jeruzalema na putu susreću Isusa i onda u susretu s Isusom otvaraju im se oči. Tako nekako je podijeljen i ovaj završni dokumenat sinode, dakle, stanje mladih u današnjem svijetu i ono s čime se oni susreću, to je njihov hod od Jeruzalema prema Emausu, dakle, u krivom pravcu. Odlaze iz zajednice. A onda susreću Isusa, on im tumači sva zbivanja i njihov život, otvara im se oči i oni se vraćaju u zajednicu. Tako da zapravo kad bi htjeli u jednu rečenicu sažeti poruku novog dokumenta, onda je to sigurno kako susresti Krista da nam on otvori oči i da živimo svoju vjeru, da živimo svoje poslanje u ovome svijetu kako nam ga je Bog dao. Vjerojatno će u narednom vremenskom periodu biti potrebno i ovaj dokument konkretizirati u pojedinim mjesnim crkvama. Pa sigurno on će se opet prilagoditi, odnosno on daje dovoljnu širinu da prema specifičnim situacijama u pojedinim dijelovima svijeta svatko može u njemu naći nadahnuće za neke nove pokušaje, za neka nova otvaranja i polja djelovanja u radu s mladima, ali svakako već puno toga se na različitim krajevima kugle zemaljske u Katoličkoj crkvi radi i što je ustanovljeno da su mnoge akcije jako plodonosne. Međunarodni svjetski susreti mladih također su pokazali plodove, kazano je na sinodi, ako se ne varam. Pa evo, upravo taj svjetski susret mladih, a onda i nacionalni susreti mladih, pa biskupijski susreti mladih, u nekoliko navrata bili su analizirani i bogatstvo njihovih plodova, jer se mladi vjernici tada okupe u znatnom broju. Jedan zanimljiv podatak, recimo nacionalni susreti katoličke mladeži na Madagaskaru okupe isto po 30.000 mladih, kao kod nas u Hrvatskoj posljednji, evo, u Vukovaru pred godinu dana, isto nas je bilo negdje preko 30.000, i da ti susreti učvršćuju mlade u vjeri, ali ih i međusobno povezuju i stvara se to kršćansko bratstvo, sestrinstvo, budu jednostavno osnaženi u vjeri da u svojoj sredini nastave svjedočiti. Papa je ovih dana kazao kako su plodovi sinode već vidljivi. Pa evo, to bi Papa Franjo mogao točnije reći na što je on mislio, ali doživljaj sinode je već jedan veliki plod,
doživjeti katoličku crkvu jedinstvenu, a sa toliko različitosti. Pa onda već spomenuto sudjelovanje mladih, pa ta jedna živost samog zasjedanja i ostalih susreta u koju su mladi svakako unijeli svoj veliki doprinos i svojim reakcijama, svojim interventima i samom svojom nazočnošću, ali i onim što su govorili i što su postavljali kao pitanja ili problematiku pred sinodalne oce. Faccia tosta. La bellezza di questo sinodo è che abbiamo tra noi anche in aula tanti giovani che sono la speranza di domani. No somos el futuro, somos el presente y debemos actuar ahora. Pour moi le synode c'est l'espérance. Just a word. Hope.